Ovo su blizanke Tonka i Karla. Ovo je Marino, a ovo Dario. Svi oni rođeni su u riječkom rodilištu i dio su današnje emisije Rijeka zdravlja, koju posvećujemo Klinici za ginekologiju i porodništvo riječkog KBC-a. Rijeka svoju povijest bilježi na jedan osebujan način. Obzirom na riječinu koja dijeli Rijeku na dva grada, i u povijesti su to bila dva grada, tek nakon 1945. su se spojili u jedan grad, a postojala su prethodno dva rodilišta koja su imala i svoju razvojnu povijest, jedna više naslonjena na Italiju i na talijanski mentalitet, na talijansku medicinu, a druga, ova koja je bila na drugoj strani Riječine, je bila više vezana za austro-ugarsku medicinu i pripadala je u jednom trenutku i Jugoslaviji. 1936. godine izgrađena je ova bolnica koja je dan danas funkcionira na Sušaku i tamo je formirana ginekologija i te dvije ginekologije su funkcionirale zasebno, znači i u kadrovskom i u organizacijskom smislu, do 1985. godine, kada su se spojile u ovu zgradu koja je izgrađena sredstvima samodoprinosa i od tada bilježimo jedinstvenu kliniku za ginekologiju i porodništvo u Rijeci, koja funkcionira kao sastavnica kliničkog bolničkog centra i kao nastavna baza medicinskog fakulteta u Rijeci. U tom razvoju pisane su i knjige, objavljene su određene povijesne knjige koje obilježavaju specifičnosti tog dijela i naravno s jedne strane možemo biti sretni i zadovoljni što smo zapravo potekli od dvije potpuno možemo reći različite koncepcije vođenja prvenstveno poroda pa i onda i ginekoloških tumora pa do zapravo danas suvremenih stremljenja kojima cijela Europa pa i svijet idu. Možda da spomenem samo specifičnost Rijeke je, podsjetit ću na Finderleja koji je 1952. patentirao zapravo prvi vakuum ekstraktor koji danas nije u upotrebi jer ga je pretekao njegov nasljednik koji je konstrukcijski bio suvremeni, Malmström, i kojega danas koristimo u obstetrici, ali u svakom slučaju velika imena koja su zabilježila riječku povijest, neću spominjati Grošića koji je prvi izvukao jod iz mora, iz algi i na taj način počeo dezinficirati rane. Na tome Rijeka imala jednu veliku, možemo reći, povijest koja je bilježena sa svojim posebnostima. Nažalost, ne možemo ne spomenuti 1970. godina veliki požar na Sušaku koji izgorio, koji je pokazao potrebu za gradnjom suvremenog rodilišta, koji se na neki način desio 1985. godine, ali moramo naglasiti u ovom trenutku isključivo sredstvima samodoprinosa, a pritom naglašavam da država nije dala ni kune da bi se ovo rodilište izgradilo. Nakon 32 godine Klinika za ginekologiju i porodništvo nalazi se na istom mjestu. Danas klinika u porodništvu bilježi sve elemente koji su dostupni u svijetu. Mogu reći sa velikim zadovoljstvom da upravo ta ponuda raznolikosti je naša posebnost i pritom s time se nosimo usprkos svim nedaćama koje nas tjeraju, a nedaće prvenstveno mislim na financijska sredstva koja su definirana u sustavu i kojih uvijek ima, ja bih rekao, nikad dovoljno. Ali nadoknadom entuzijazma personala koji tu zasigurno zaslužuje sve pohvale i to ne samo liječnici, primalje na prvom mjestu, pa i pomoćno osoblje koje daje onu posebnost ženi koja dolazi da svoj najljepši trenutak provede upravo u ovoj zgradi sa personalom koji vlada, je čitav niz godina prisutan i tu taj entuzijazam još uvijek sa nekakvim ponosom možemo reći da ne popušta. Pritom personal se mijenja, dakle dolazi do promjene što odlazaka u mirovinu, što nažalost i tragičnih događaja, a što naravno i odlazaka u inozemstvo. Međutim, u ovom trenutku ipak zadovoljavamo minimalne kriterije i minimalne uvjete pružanja zdravstvene skrbi i u ovom trenutku smo, možemo reći što se kadrova tiče, u jednom primjerenom odnosu da možemo ponuditi ipak tu nadogradnju koju nudimo, prvenstveno pritom mislim na rodilje. Klinika se sastoji od rodilišta zajedno sa neonatologijom, Zavoda za ginekologiju koji je poznat u široj regiji, te Zavoda za humanu reprodukciju koji također postiže odlične rezultate u pomoći ženama koje ne mogu zatrudnjeti. 2010. godine zabilježeno je 200 postupaka medicinske oplodnje godišnje, a danas je ta brojka na godišnjoj razini narasla na 1200. Velik razlog je što se parovi kasno odlučuju na roditeljstvo. Liječimo negdje između 600 i 700 parova godišnje.
Dakle, postoje jednostavni oblici liječenja koji nisu zahtjevni kao prava oplodnja, medicinska oplodnja in vitro fertilizacija i beba iz epruvete, kako to obično u narodu se uvriježio naziv. Zaposleno je 15 ljudi, od koga čega je 3 ginekologa u statusu subspecijalnosti iz područja humane reprodukcije. Zatim 3 inženjera molekularne biologije koji su naši embriolozi i koji zapravo se bave i rade sa spolnim stanicama i zamecima. 5 medicinskih sestara, 1 tehničar i uvijek ovdje imamo i nekoga na edukaciji, da li na specijalizaciji ili studente. Dakle, bavimo se i nastavnim, i stručnim, i znanstvenim radom. Jedan klasičan postupak se sastoji u tome da žena otprilike 8 do 10 dana u svakom ciklusu prima lijekove kojima se potiče istovremeno sazrijevanje više jajnih stanica u jajniku. Zatim dolazi dan aspiracije jajnih stanica, recimo da je to nekakav krucijalni jedan od važnijih dana u kojem se prikupljaju jajne stanice. Na taj dan muškarac predaje svoje sjeme. Taj biološki materijal pod određenom šifrom vezano uz ime i prezime svake osobe ulazi u laboratorij. U laboratoriju ga prihvaćaju naši embriolozi koji onda zatim imaju postupke oplodnje jajnih stanica, razvijanje zametaka što traje od 3 do 5 dana i onda dolazi zapravo taj završni važni dan, a to je dan prenosa zametka koje svi nestrpljivo očekuju. Dakle, to su relativno jednostavni postupci, bezbolni za pacijenta. Vraća se u principu jedan zametak kod najvećeg broja pacijentica. I ukoliko postoje prekobrojni zameci koji nastaju iz ovakvih procedura, onda oni po želji pacijenata idu u kriopohranu. Ukoliko pacijenti ne bi na tako nešto pristali, onda niti ne koristimo takve oblike liječenja gdje ćemo dobiti puno zametaka. Ovaj centar je poznat upravo po tome što radi jako veliki broj umjetne oplodnje, ali uz prirodni ciklus, što znači da se koristi samo ta jedna jajna stanica žene i zapravo nemamo onda tih suvišnih zametaka. Prema zakonskoj regulativi zameci se čuvaju 5 godina i nakon 5 godina ukoliko par želi produžiti čuvanje, onda oni u tome i financijski participiraju jer je to tako zdravstvenim osiguranjem regulirano. Kolika vam je uspješnost? Evo, gdje se nalazite u Hrvatskoj i u Europi? Dakle, ovako, pojam uspješnosti je vrlo jedna relativna stvar, jer svi konačnici gledaju samo nekakve brojke, ali recimo da smo između 25 i 35% uspješnosti, što naravno ovisi od životne dobi, od vrste neplodnosti koje se liječi, od dužine neplodnosti, dakle koliko sama neplodnost traje. Dakle, vrlo je bitno kakvi pacijenti ulaze u liječenje u centar. Znači, mi smo centar koji je javni, pripada javnom zdravstvu i mi zapravo primamo sve pacijente koji se nama jave. Tu su naravno oni koji imaju odličnu prognozu, ali isto tako i oni koji imaju lošiju prognozu liječenja, kao što su recimo žene starije reprodukcijske dobi preko 38-40 godina. Što znači, ako bi u našem centru imali veći broj takvih pacijenata, onda znači automatski bi uspjeh liječenja bio manji. Jel? Tako da se zapravo centri ne mogu samo po brojevima uspoređivati, ali mi smo recimo nekakav standard između 25 i 35% ako to usporedimo sa svjetskim centrima. Surađujemo vrlo usko sa ginekolozima primarne zdravstvene zaštite u Rijeci i u regiji, i znači u županiji i u drugim županijama. Ovdje je naslonjena je Primorsko, znači u Rijeku, znači na našu kliniku je naslonjena Primorsko-goranska županija kao takva jer je i prirodno. Istarska županija, Ličko-senjska i ono što nam dolazi iz drugih županija Republike Hrvatske, ali u principu smo zapravo definirani da te 3 županije su naslonjene na našu uslugu. Samim time moramo reći da broj poroda i usluga koje nudimo, broj poroda nažalost lagano pada, ali to je jedan odraz
jedne situacije koja se dešava u čitavoj Hrvatskoj, žao nam je zbog toga, ali to nije u našoj moći da rješavamo. Mi smo tu da pomognemo onima koji zatraže našu pomoć, a neko drugi će se brinuti o demografskoj slici koja, nažalost, u ovom trenutku, baš što se Rijeke tiče, odnosno našeg rodilišta, osjetno je u padu. Prošle je godine u Rijeci rođeno 2663 djece, a u 2017. do današnjeg dana 1104, što je već sada 50 poroda manje. Nalazimo se u srcu rađaone, u srcu našeg zavoda, a da ne kažem i cijele naše klinike. Inače, Zavod za perinatologiju ima tri odjela. Odjel rađaonice u kojem se sada nalazimo, odjel fetomaternalne medicine gdje nam leže žene koje imaju neki problem u trudnoći i odjel za babinjače. Riječko je rodilište već dugi niz godina prijatelj djece, a od 2015. godine uključeno je u pilot projekt Rodilište prijatelj majki i djece Ministarstva zdravstva i UNICEF-a. Cilj je postići bolju skrb i veću humanizaciju žena na porodu. Pilot obuhvaća 4 rodilišta, od kojih je naše rodilište jedini tercijalni centar, znači brinemo se o onim najtežim slučajevima. U sklopu tog projekta, pred godinu dana započeli smo raditi samo evaluaciju, nakon koje i tog prvog ocjenjivanja slijedila je edukacija najprije edukatora, a potom edukacija čitavog osoblja. To smo sa vrlo velikim uspjehom proveli u našem rodilištu, te nakon toga imali posjet komisije za ocjenjivanje. Rezultati su sada poznati. Ono što nas u idućem periodu očekuje, to je popravak nekih manjih detalja na kojima ćemo raditi i nakon čega se nadamo da će pilot projekt završiti, a da će naše rodilište dobiti i tu prestižnu titulu Rodilište prijatelj majke i djece. Dakle, što to nosi majkama, što djeci? To nosi majkama, kako možete vidjeti iz naših materijala koji se nalaze na zidu diljem rodilišta, niz postupaka u skrbi njihovoj tijekom poroda, koje smo mi do duše i prije tog pilot projekta provodili. Naime, radi se o mogućnosti da majka ima pratnju tijekom rađanja. Mi to već niz godina, od početka 2000. godine, praktički dozvoljavamo prisustvo jedne osobe od povjerenja koja će biti za vrijeme tog jednog intimnog čina svake žene. Potom dozvoljavamo ženi da se slobodno kreće, pije, jede, da traži metode obezboljenja, bilo farmakološke, bilo nefarmakološke, da nakon poroda dijete primi odmah na svoja prsa u sklopu tog prvog kontakta sa djetetom. To smo sada i posljednje vrijeme počeli primjenjivati i nakon carskog reza. Što je sa brojem carskih rezova? Da li on raste ili pada? Tendencija u cijelom svijetu je, nažalost, porast carskog reza. Imamo centre gdje je 90-100% se porađa carskim rezom. Najveći postotak, ako gledamo u globalu čitavu zemlju, je Južna Amerika. Hrvatska slijedi europske trendove, tako da na nivou cijele naše države otprilike 25% je u 2016. godini poroda bilo dovršeno carskim rezom. Mi se kao riječko rodilište tradicionalno držimo jako na jednoj niskoj razini. To je za prošlu godinu bilo 19% carskog reza. Međutim, moram reći da je kod nas je nešto porastao taj postotak. Otprilike smo u zadnjih 5 godina porasli za 5%, sa 15 došli smo na 19% carskog reza. To tumačimo nešto većim patologijom, znači poprilično nam starije rodilje rađaju prvi put. Prosjek nam je tako, prvorotke u Rijeci preko 30 godina. Naravno, imali smo najstariju rodilju prošle godine, 47 godina je gospođa imala. Naravno, starija životna dob nosi druge popratne bolesti, druga kronična stanja koja utječu i na dovršenje trudnoće carskim rezom. No, međutim, je taj trend izbjegavanja bilo kakvih mogućih problema iz legislative i daljnje posljedica dovodi do nešto lakšeg donošenja odluke o odlasku na carski rez. Carskim je rezom svoje prvo dijete rodila Carmen Širola. Trebalo je ići normalnim, ali se malo zakompliciralo, mu se zamotala pupčana vrpca i onda su na kraju na carski rez. Cijelo vrijeme je bila moja mama uz mene,
Moj nevjenčani suprug je bio vani ispred jer malo ga je bilo strah da neće to izdržati. Dobro. Koliko vam je značilo prisustvo majke? Pa jako puno. Mi je skratilo vrijeme jer sam bila jako dosta u rađaoni. I mislim, bila sam smirenija. Uloga primalje je od velike značaja za same rodilje i ono što mi prvenstveno kao rodilište nudimo i po čemu smo prepoznati, to su alternativni načini rađanja koje mi provodimo već od 2003. godine, gdje smo i bili prvi u Hrvatskoj sa porodom u vodi, a 2005. smo obavili prvi porod na stolčiću. Ono što još je kod nas u odnosu, mislim, s čime se moramo pohvaliti, da imamo individualni pristup rodilji, da imaju mogućnost pratnje, da ta pratnja nije uvjetovana pohađanjem tečaja za trudnice. Znači, svakoj rodilji na porodu može biti osoba koju ona u tom trenutku želi. Isto tako, od nedavno smo krenuli sa prisustvom pratnje na carskom rezu, tako da isto nije uvjetovano nikakvim pohađanjem tečaja. Tako da ukoliko rodilja to želi, pratnja može biti nakon carskog reza, gdje smo i dok je mama u sali, znači pratnja je cijelo vrijeme sa mamom do završetka operacije, a ako je kojim slučajem mama u općoj anesteziji, pratnja dolazi sa nama gdje ostvarujemo kontakt koža sa kožom sa ocem djeteta. Tako je, to je ono što mi uistinu možemo reći da provodimo i radimo i da su naši, ajmo reći, korisnici jako, jako zadovoljni. Koliko često se majke odlučuju na alternativne načine poroda i u principu vjerojatno treba imati neke, zadovoljiti neke parametre ko se može ići tako rađati ili kako? Tako je, prvenstveno to mora biti želja žene, znači želja rodilje, to mora biti jedna uredna fiziološka trudnoća i za recimo porod u vodi mora napraviti određene pretrage, dok za porod na stolčiću ne treba jer je porod kao na porođajnom stolu. Danas trend je, ja mogu reći, zainteresiranost je jednaka kao i kad smo počeli. Mada je u zadnjih dvije godine, statistički kad smo to radili, prije dvije godine je osjetni pad odrađivanja te alternative zbog trenda epiduralne. U klinici trenutno radi 131 primalja, od toga su dvije magistre sestrinstva, 39 prvostupnica što primaljstva što sestrinstva i 91 primalja, dakle srednje stručne spreme. Mi smo i nastavna baza Fakulteta zdravstvenih studija i prvostupnice i magistre sudjeluju u edukaciji i izobrazbi naših primalja, jer je i studij primaljstva i nadamo se da će nas one vrlo brzo zamijeniti. Primalja skrbi i brine se o trudnici, rodilje i babinjači. Međutim, ovo rodilište je specifično, pa i na ginekologiji rade primalje za razliku od drugih rodilišta. Mi smo imali sreću što smo imali srednju medicinsku školu i jedini smo tada bili u Hrvatskoj koji smo na svim radilištima imali zastupljene primalje. Lidija Miljanović-Škugor za primalje i liječnike ima sve pohvale. 16.6. na večer mi je pukao vodenjak i onda evo 17.6. ujutro u 5.05 sam rodila malog Marina. Kako je protekao porod? Pa porod je bio očekivano. Očekivano iskustvo jer sam već jednom rodila, ali bilo je puno kraće pa je onda i bilo samim tim lakše sve to proći još jednom. Rodili ste prirodnim putem? Prirodno, baš sam to i tražila odmah na početku, znači da sve bude prirodno bez nekih ubrzavanja poroda, epiduralne i to sa tatom na porodu i tako sve. Dakle, svi su slušali vaše želje? Jesu. Evo, stvarno moram reći da čitajući razne iskustva, ovako čovjek svašta pročita, ali moram reći da stvarno kad sam rekla sve u biti u dogovoru, znači ako bude sve u redu da se to provede, doktor je rekao da nema nikakvih problema, tako da evo, s tim sam dijelom prezadovoljna. Puno joj je značilo i prisustvo supruga. Nas su dopali uvijek noćni porodi do sad, tako da je bilo malo naporno sve to, ali sigurno je bolje nego biti kući pa čekati. Jeste li prevezali vrpcu pupčanu? Sada da, prvi put nisam. Kako je to vama iskustvo? Ili vam drago da ste bili uz nju? Je, naravno da je, drago je.
Na četvrtom katu klinike smješten je odjel fetomaternalne medicine, gdje leže žene koje imaju neki problem u trudnoći. Ma tu je jako u redu, paze na vas, prijeteće otvaranje, meko, prije vremeno će se zatvarati da izdržimo čin više. Dakle, došli ste tu na kontrolu i da budete pod njihovim nadzorom. Da, da. Dobro, kako se osjećate? Dobro, ja sam dobro, evo. Imate povjerenje u ove ljude? Ma, ja sam jako zadovoljna bila prvi put. Dobro. Od poroda pa do svega i poslije s djetetom. Sandra je već ležala na ovom odjelu. U prvoj je trudnoći rodila Palčića. Cijela je priča završila sretno. Odjel neonatološkog intenzivnog liječenja prati trendove u primjeni svih novih tehnologija. Kvaliteta rada vidi se u statistici. Perinatalni mortalitet u Rijeci je više od desetljeća na najnižim mogućim vrijednostima. Jedan ovako opća stopa prematuriteta, odnosno male novorođenčadi je na općoj populaciji negdje od 3 do 5 promila, ne? Tako da bi kod nas otprilike godišnje bi se negdje to radilo od 200-250 djece koja moraju doći zbog male porođene težine. Ako tu pribrojimo i djecu koja imaju neki drugi problemi u adaptaciji ili problemi infekcije ili nadzora, onda se tu može naći i 350 djece godišnje koje su na našoj brisi. Sad smo trenutačno u odjelu koji je najintenzivniji odjel, ne, taj dio zovemo prematurni odjel, ne, tu su djeca sa najmanjom porođenom težinom, kao što vidite tu su inkubatori, tu je sva tehnologija koja ide uz to, to su monitori, aparati za strojno prodisavanje, aparati za gledanje moždane funkcije, za mjerenje tlaka i kao što vidite oprema je nova, zanovljena je i sad smo nama zadovoljava. Dakle, koji je postotak preživljavanja? Koji minimalno tjedan mora biti ili kilaža da bi dijete... A za minimalno stopa preživljavanja je što je veća porođena težina, što je veća gestacija, to je veća stopa preživljavanja, jel da ne? Klasično je bilo, klasično u neonatologiji se govorilo o 28 tjedana ili kilo porođene težine, međutim ta se granica sada spušta. Razvojem medicine i razvojem tehnologije se spušta i na 300-400 grama, odnosno govorimo već o gestacijama od 23-24 tjedna. Zadržavanje djece je ovdje onoliko koliko je potrebno, jel da ne, djeca su u inkubatoru do kilo i 500 grama porođene težine, odnosno postnatalne težine, iza toga su djeca dovoljno termostabilna da mogu izaći iz inkubatora, onda idu topli krevetični. Iza toploga krevetića idu običan krevetić. Zadržavanje može ovdje od vrlo ekstremno male porođene težine trajati čak i 3 mjeseca. Znači liječenje i zadržavanje djece baš u ovom boksu ovdje idu 3 mjeseca. Što je s majkama za to vrijeme? Majke imaju slobodan pristup svim tim tretmanima, jel da, ne liječenju djece. One slobodno pitaju, posjećuju, one borave kod nas, imaju sobu, nekto je posljedna soba gdje te žene borave dok su djeca ovdje. Naravno da postoji žene koje ne mogu to priuštiti radi nekih drugih razloga, ne znam, imaju djecu doma ili ne znam šta, već kakva je familijalna situacija, pa odluče ići doma, ne. Ali žene mogu slobodno ovdje doći, imaju te ovdje fotelje, te stolice, jel da, gdje se raskomote, ne budu uz dijete, mogu imati taktilni kontakt s djetetom ili čak dijete ako je u boljoj kondiciji može izaći iz inkubatora, onda je dijete majci na prsima. Ivana Balen Sušić svoje je djevojčice rodila 27. svibnja u 33. tjednu trudnoće. Tonka je imala 2400, Karla 1400, ovdje smo 20. koji dan. Nadamo se uskorom dolasku kući. Pohvalila bi cijelu sve doktore, sestre jer su super prema nama, pomogli su nam puno. Naučili me i dojiti i hranimo se sad samostalno. Na početku to je strašno veliki strah bio, što će se desiti s njima. Ja sam bila 4 dana dolje na intenzivnoj, tako da ih nisam nikako vidjela. Ali onda kad dođete ovdje i kad vidite koliko te sestre trče oko njih, koliko daju za njih i koliko smo mi u stvari tu pristupačno dolazak. Možete doći kad god hoćete vidjeti svoje dijete, provesti s njim koliko god hoćete. Na kraju sam sretna i zadovoljna što smo završili ovdje. Godišnje se u klinici obavi ukupno 40.000 pregleda, između 100 i 150 dnevno. Obavljaju se i pobačaji. Pobačaj su prema zakonu iz 1978. godine definirani kao medicinski zahvati koji se moraju raditi isključivo u bolnicama koje imaju organiziranu zdravstvenu skrb za žene, odnosno porodništvo i ginekologiju. Ova klinika ima to organiziranost na bolnice i kao takva je dužna
pružati taj zahvat. Rijeka nikad nije imala problema s time. Mi u ovom trenutku pružamo taj zahvat koji, moram naglasiti, ide isključivo na teret žene. To znači, on je medicinski zahvat, ali ga Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje financijski ne pokriva. Ono čega u ovom trenutku pravac u kojem idemo je da zapravo slijedimo svjetske trendove i nudimo ženama dvije vrste pobačaja, dvije vrste izvršenja pobačaja. Jedan je kirurški, a drugi je medikamentozni. I u ovom trenutku sa tom ponudom opet, kažemo, slijedimo evropske trendove u interesu, naravno, što manjeg oštećenja zdravlja žene koja se već na to odluči. U prosjeku nama broj pobačaja svake godine je sve manji, tako da mi smo od mojih mladih dana, kad sam tek počeo raditi, imali smo tada u Rijeci 4000 pobačaja i blizu 4000 porođaja. Danas imamo 2600 porođaja, a pobačaji su nam pali negdje na između 500 i 600. Sad taj broj svake godine se manji, usprkos tome što nama dolaze i iz drugih krajeva Hrvatske na obavljanje pobačaja, prvenstveno radi medikamentoznog oblika. Koja je razlika između kirurškog i medikamentoznog? Pa, razlika je velika. Kirurški pobačaj kao takav ima svoje prednosti, to je da se žena uspava, napravi se momentalno i žena odlazi doma. Međutim, nedostaci su upravo taj kirurški nasilni način otvaranja ušća i gdje naravno su moguće čitav niz komplikacija koje su istina Bogu rijetke su, ali se mogu desiti od perforacije, znači od probijanja maternice pa do gubitka samog organa. Kod medikamentoznog pobačaja situacija je potpuno drugačija. Tu se daju tablete i pobačaj ide, možemo reći, prirodnim tijekom kao kad ide i spontani pobačaj. Žena dobije trudove, kontrakcije, počne krvariti i nakon toga uslijedi pobačaj i mogućnosti upravo tih nedostataka kirurškog pobačaja se kod medikamentoznog ne pojavljaju. Nijedna metoda nije savršena, nije idealna, svaka metoda ima sve prednosti i nedostatke, ali u ovom trenutku cijela Europa i možemo reći dobar dio svijeta se okrenuo prema medikamentoznom pobačaju jer on ima čitav niz prednosti za ženu i koristi se u znatno većem udjelu nego sam kirurški pobačaj. Klinika za ginekologiju i porodništvo jedna je od prvih koje se sele u novu bolnicu na Sušaku. Kad su planovi počeli se raditi, naravno da je bilo mišljenje da ginekologija ide zadnja u selidbu iz razloga što smo mi, možemo reći, jedini namjenski izgrađeni. Međutim, koncepcija bolnice i raspored na terenu i postojeća bolnica su zapravo diktirali da ginekologija ide među prvima. Idu i druge specijalnosti i naravno da je tu pitanje sada izuzetnog napretka što ćemo se spojiti zapravo sa današnjom Kantridom. A spajanjem sa Kantridom, pod navodnicima Kantridom, dječjom bolničkom zaštitom, će uvelike pripomoći da se kompletna skrb za djecu, znači novorođenu djecu i onu djecu malo veću, da na istom mjestu i da zapravo na taj način štedimo i racionaliziramo i bolje upotrijebimo sve resurse koje su nam danas na raspolaganju. Jer čim imate instituciju koja djeluje na dvije pozicije, na dvije lokacije, tada je jasno da duplirate kapacitete, ali nije problem u aparatima, nije problem u određenim detaljima, problem je u onom personalu koji vam čini suštinu posla. Dakle, njih ne možete tako lako duplirati, pa samim time će se izracionalizirati poslovanje, a s druge strane će biti usluga koja će se pružati, će biti znatno bolja. Na sušački lokalitet u posjet je stigao mobilni artroskopski edukacijski laboratorij. Demonstracija mogućnosti laboratorija plod je suradnje s uglednom američkom globalnom kompanijom Artrex, čije je europsko sjedište u Minhenu. Uspjeli smo sa Artrex Adriom organizirati edukaciju za naše liječnike koji rade na Zavodu za traumatologiju u bolnici, upoznavajući nove metode operativnih tehnika sa najnovijim materijalima i tehnikama koje se izvode u svijetu, pa tako evo i danas u Rijeci smo uspjeli organizirati takav jedan simpozij, odnosno tečaj, gdje smo naše traumatologe upoznali sa tim tehnikama koje se danas izvode. Ne? Ovdje, kao što možete vidjeti, u ovome pokretnom traumatološko-ortopedskom laboratoriju zapravo smo vježbali te tehnike i materijale koji ćemo uskoro imati i na našem Zavodu za traumatologiju, gdje ćemo moći omogućiti našim pacijentima praktički najnovije metode operativnih zahvata u Rijeci. Pokretni centar opremljen je najsuvremenijim uređajima i instrumentima, a poslužio je edukaciji specijalizanata i mlađih specijalista traumatologije.
Izuzetna prilika što imamo uopće mogućnost ovakve simulacije i prakse operacijskih vještina, pogotovo vještina koje ne možemo raditi svakodnevno, kao što se na primjer može raditi u drugim klinikama u Europi i u svijetu. Vrlo bitno za našu edukaciju je uopće probavanje ne na samim pacijentima, nego na ovakvim modelima. Vježbe su organizirane na umjetnim modelima, a riječkim liječnicima prezentirani su i najnoviji artroskopski uređaji te široki spektar specijalnih artroskopskih instrumenata. Po prvi puta u riječkom KBC-u je zbog pretilosti izveden revizijski barijatrijski zahvat. Pacijent nad kojim je izvedena operacija ima 146 kila, a zbog pretilosti ima šećernu bolest, arterijsku hipertenziju i popratnu krvnu žilnu bolest. Da je ovo prvi takav zahvat u Hrvatskoj, ali i šire, gdje je u istom aktu maknuta vrpca, podesiva vrpca koja je stavljena negdje 2005. godine, ja sam ju stavio, da je ovom operacijom odstranjen tumor stjenke želuca. Dobit ćemo histološki nalaz definitivan, jer se on nije mogao sa unutrašnje strane detektirati. I da, liječimo dijabetes tipa 2 ovakvom pacijentu. U Hrvatskoj prema istraživanjima polovica građana ima prekomjernu tjelesnu težinu. Ona im stvara niz zdravstvenih problema. A kada dijete i preparati ne pomažu, tu je operacija, to jest barijatrijska kirurgija. Da je kirurgija jedini dugoročni način liječenja prekomjerne tjelesne težine i osobito, što je rekao kolega Mendrila, komorbiditeta, dakle bolesti koje idu uz takvu težinu, nikakve tablete, nikakve dijete, nikakve prevare što gledamo po vašim programima o nekim potentnim dijetama koje čudom skidaju kilograme, to ne postoji, to je prevara. Barijatrijska kirurgija za cilj ima redukciju tjelesne mase. Zahvati se kreću od manje radikalnih, kao što je postavljanje podesive vrpce, do radikalnih zahvata koji uključuju i prespajanje tankog crijeva. Kirurg riječkog KBC-a Davor Mendrila je uz mentorstvo iskusnog zagrebačkog kirurga Miroslava Bekavca Bešline počeo izvoditi takve operacije u Rijeci. Takvi ljudi su stigmatizirani u društvu. Znači, najčešće se kaže stavite dva šava na usta pa će biti mršav. Znači, takvi ljudi su stigmatizirani u društvu i njihova kvaliteta života je relativno niska. Znači, ne mogu se upuštati u normalne aktivnosti što inače rade ostali ljudi jer imaju nekakav sram, nisu stvari prilagođene. Evo jedno iskustvo jedne moje pacijentice koja je rekla nakon što je izgubila određenu tjelesnu težinu da je došla u dućan i prvi put da su njoj rekli, jer znali su njoj reći, gospođo, za vas nemamo ništa. Operacija je dio u liječenju pretilosti jer pacijenti nakon operacije moraju uložiti trud i snažnu volju u normalizaciju svoje tjelesne mase. Zagrebački kirurg Miroslav Bekavac Bešlin očekuje kako će KBC Rijeka postati prvi hrvatski centar u barijatrijskoj kirurgiji.